Miroslav Mika Antić, Proročanstvo. Ne osjećati hladnoću, ni munje koje grme i s vriskom paraju nebo, nasmijan otići mirno, pretočiti se u vodu, u vazduh, u zemlju, u šume, onako jedne noći pod maglom neprozirno. I onda živjeti prostran, biti do kraja svijeta sve što se doseći može, nikad ne ostati mali, biti miris i boja, biti tišina u vjetru i biti okean zvijezda što se u vječnosti pali.